našem novinarskom septičarstvu nikad kraja. Kaže Orban i Zokander Milander su uhvaćeni na paklenskim otocima pored Hvara u paklenski skupoj birti. Kako to uhvaćeni, molim vas lijepo? A šta su oni ljubavnici koji se na tajnim mjestima skrivaju? Pa unaprijed je Orban dao, kad je dolazio u Hrvatsku na ljetovanje, koordinate svog putovanja, njega prate njegove tajne službe i osiguranje. Naše tajne službe i osiguranje ga prate, jer si ne mogu dopustiti da mu se nešto u Hrvatskoj dogodi. Kako to da je na tim paklenskim otocima se slučajno zatekao profesionalni fotograf koji fotografira, a oni mirno poziraju u svim pozama jer žele da se upoziraju i žele da se zna da su se našli. Ali je pitanje zašto su se našli. Naš Zokander Milander kao predsjednik države nema nikakve ovlasti. Prema tome, on je neformalnim kanalima mogao s Orbanom razgovarati o nekim stvarima, ali ne mu ništa obećati. On je mogao reći utjecat ću na to da dobiješ luku Rijeka gdje ćeš voziti svoju naftu, ali pod uvjetom da se zna da je riječ o hrvatskoj luci, bit ćeš ponizan i to ćeš dobro platiti. Naime, sve ono što si laprdao da je mađarska luka Rijeka, ne, nije mađarska luka. Ni onda kad ste bili na vlasti u Austro-Ugarskoj, vi ste bili uzurpatori, a ne vlasnici riječke luke. A mi smo saveznici Hrvati 1944. ginuli u jednoj od najkrvavijih bitaka Drugog svjetskog rata, bici za Rijeku, i oslobodili svoju zemlju. Mogao je Zokander sugerirati Orbanu da pošalje Hernadija koji je potkupio sa 10 milijuna eura Sanadera, jer je dobio zbog toga 2 godine robije u Hrvatskoj, pa se sakrio i postoje Europski uhidbeni nalog i ne može nigdje otići u Europsku uniju jer će biti uhapšen. Mogli su razgovarati o Fortenovi koju je Mađarska kupila 40%, pa sad pretendiraju na najbolje njive u Slavoniji koje je posjedovao Todorić prije svog bankrota. Ali pretpostavljam da su njih dvojica krkačili oboritu ribu i buteljice, kako to naš Zokander voli i zna, i da su naravno pričali o Vladimiru Vladimiroviću, svom idolu, jeli? Pričali su o tome kako okrutni uzurpatori, okupatori, Ukrajinci peglaju dronovima po Krimu i maltretiraju jadni ruski narod, plemeniti, dragi, dobri, što Orban jako dobro zna. Pogotovo 1956. su bili plemeniti prema Mađarima. Zokander Milander brani cijelo vrijeme svog prijatelja Putinofila i Putinoljupka Orbana, pa kaže on je premijer koji se bori za energetske interese Mađarske. Da, točno, ali ja se postavljam pitanje zašto Zokander Milander dok je bio premijer nije štitio interese energetske Hrvatske i svake druge, i zašto to ne štiti danas kao predsjednik države, iako je samo moralna vertikala, zašto se bavi tuđim zemljama i pravi nered i svađu sa tuđim zemljama umjesto da se bavi Hrvatskom. Pa je rezultat toga da jedan Orban, iako daleko jača faca, neće dobiti pare Europske unije jer je putinofil, a našeg Zokandera Milandera ne zarezuju nimalo kad dođe u Madrid, onda se fotkaju, jel te, glavni guzonje, a naš Zokander stoji u ćošku kao 13. prase, jer nitko ne treba putinofila, jer je Hrvatska slučajna zemlja i on slučajni predsjednik, ali ću mu barem odati priznanje što je bio prvi koji je rekao da je Hrvatska slučajna zemlja.